Pozdrav iz centra Zagreba. Znači, ne samo da je inače lijep dan, evo 12 sati je, trebao bi se uskoro čuti top, grički top. Sakulalo trščak koji me uvijek znao cimnut u vrijeme nastave jer je moja škola gore. I evo sad mi je dan još, kao što sam započela govoriti, divniji jer sam ušla na izložbu, znači Šibenik, fotografije Šibenika koje je uslikao gospodin Luka Mjeda i stavit ću ovdje sad nakon videa u ovu priču kontakt i lokaciju, znači gdje možete besplatno, slobodan je ulaz, pregledat, odnosno pogledat predivne, divne slike i što je još meni savršenije, divnu knjigu koju je gospodin Luka zajedno sa gospodinom Andrijom, detalje ću staviti, kažem, u shorts nakon ovog kratkog monologa, tako da možete i sami pogledati. Izdao prije nekoliko mjeseci, u 11. mjesecu, je gospodin rekao da je bila promocija knjige u Šibeniku. Možete je znači naći na uglu Radićeve i Krvavog mosta u Zagrebu i u Civitas Sacri u Šibeniku. Za sad toliko i ajmo pogledajte detalje. Živjela umjetnost, živio Šibenik, živjela fotografija, eto, što reći, prezahvalna sam. Umjetnost.